Aí, fala aí com o papi. Papi. Papi, por do ID. Papi. Povrat u zakon, drvna platforma, nakon predivnog zalaska sunca i fenomenalnog izlaska punog mjeseca sjede gore na ležaljku, boga mi malo mi se prispalo na vidikovac, boga mi sježe gore. Idealne su temperature, već ove nakon obilnih kiša. Posmatro predivan pogled na zali, veliki dio poke, tamo kod tole, pigovo. Fenomenalno ljudi kako sija zali, nevjerojatno još dočarava sve to pun mjesec, fenomenalno izgleda puno mjeseca, nema idemo će lijepo, neće ništa za sparat, bude ugodnije za spavanje, dosta svježe kiselnika, idemo će lijepo, evo pa sjede, ja ću sada jede malo, ovdje malo da sjedimo, idemo će spavati, jutarnji, sutarnji izlazak sunca, naravno će biti vedrna strana izlazka sunca, to je negdje oko ujutro u 6:30, ja mislim oko 6:30, fantazija, ljudi se nema na zalazak sunca, noć puno izlazak, puno mjeseca, top top ovo. Ajde papi, papi dobar paš, ajde papi, tako dobar paš. Nema ogladnije dobro. Ajde, ćemo papi, ajde. Como es malipa, tú la babulla, cae de papi.